I sad kad smo vidjeli i Josipa Kašmana i njegov doista lijepi glas, evo sa kralja baritona iz krajnjega juga naše županije, iz Maloga Lošinja, idemo prema Rijeci, točnije prema samom središtu Rijeke, gdje se odigrala isto jedna zanimljiva stvar, naime promocija zanimljive knjige. O kakvoj se knjizi radi, pogledajmo u našem sljedećem prilogu. Sada nalazimo se ovdje u jednoj od najljepših i najšarenijih gradskih čitaonica, biblioteka, ali o pravom njezinom nazivu reći nam naša sljedeća gošća malo više. Dobar dan i možda reći gdje se sad točno nalazimo? Dobar dan, nalazimo se u Gradskoj knjižnici Rijeka u njezinom dječjem odjelu koji nosi naziv Stribor od 1994. godine. Vidimo ima jako puno knjiga i puno različitih žanrova i možete nam nešto malo o tim žanrovima i o knjigama, koliko bi ih otprilike bilo i evo kakav je to asortiman ovdje, što se djeca ovdje mogu naći? U Striboru ima knjiga za sve dobi djece, od predškolske dobi do tineđerske i knjiga za roditelje. Roditeljsku zbirku također razvijemo i nudimo roditeljima razne teme koje njih zanimaju kroz 12 različitih letaka. Jedne subote u mjesecu već puno godina okuplja se čitateljski klub za tineđere, odnosno tineđerski čitateljski klub koji vodi mlada osoba, od svoje 13. godine ga vodi, Vesna Kurilić, i u tom se čitateljskom klubu jednomjesečno okupljaju mladi koji vole čitati. Danas nam je u okviru Book Cafe Moljca, tineđerskog čitateljskog kluba, gošća Tatjana Udović, naša županijska recimo autorica Sveškova, koja je objavila 2 romana, Tri zduja i Ludilo, i za koju smo procijenili da je klinci iz tog tineđerskog kluba čitateljskog žele vidjeti, odnosno upoznati autoricu koja je napisala ta 2 romana. I dakle, danas smo ovdje sada i sa glavnom zvijezdom današnjeg događanja, naime autorica, spisateljica, književnica, nekoliko lijepih dijela, među kojima je sad zadnje dijelo je upravo Ludilo, koje opisuje u biti totalnu histeriju na kojem području? Na području Primorsko-goranske županije, dakle Rijeka, Gorski kotar, Opatija. Odlično, možeš mi reći koliko dugo vremena si pisala u knjigu, vidimo ovdje ima jako puno stranica i kome je ona namijenjena? Evo, oko 350 stranica ima, a pisano je cirka 2 mjeseca. Knjiga je namijenjena zapravo svim uzrastima, iako su glavni likovi ovoga romana sedmaši jedne riječke osnovne škole. Tu se može naći pomalo za svakoga, dakle tu ima čak i djece iz vrtića, prepričavanja bajki, tako da i njima će vjerojatno biti jedan dio zanimljiv. A također vrlo je zanimljiv roman, dakle i odraslima, da oni pročitaju i bolje razumiju svoje tineđere, svoju djecu. Ko su najčešća pitanja oko samog tvojeg djela? Pa kako sam dobila inspiraciju za pisanje ovog romana? I kakav je odgovor? Odgovor je taj da sam zapravo skupljala tijekom cijelog svog života nekakve dogodovštine i jednostavno rekla sam da to treba sve skupa obuhvatiti u jedno djelo. I evo je, za kraj vidimo da tu su lijepe ilustracije, također i ilustracije su ostale u obitelji, možemo nešto malo i o njima čuti? Pa upravo tako, ilustracije je napravila moja sestra Alena Udović-Korutaro, njoj sam jako zahvalna, kao i cijeloj svojoj obitelji na podršci. Ovaj put smo odabrali Tatjanu, zato što smo znali da nam može doći, najvjerojatnije, i jako mi je drago da je došla, tako da malo upoznamo i kako funkcionira autor odnosno na svoju knjigu, tako da ona isto dobije nekakav feedback od svojih čitatelja i tako da se družimo. I smatram da je jako lijepo prošlo i drago mi je da je došla i vjerojatno ću je pozvati još ako bude prilike. Dakle, pročitao sam samo drugi nastavak Tatjane Udović, Ludilo, i zaista je ludilo. Rekao si da si se jako smijao na cijelu knjigu, neki dijelovi koji su bili najsimpatičniji, najsmješniji? Pa svidio mi se dio u Staroj Sušici jer podsjetio me na moje doba mladosti, ako se mogu tako izraziti, i mi smo izvodili isto razne gluposti. Bilo je još raznih situacija koje su bile doista smiješne, članice su napomenule recimo scena sa Kaladontom i tako tim.
I sad naravno u onom zabavnom dijelu cijeloga programa imamo i posebne glazbene goste, a o samoj glazbi i književnosti u glazbi reći će nam naš sljedeći gost, pa evo možeš reći kako to da ste se odazvali na samu manifestaciju, kako to da književnost ima veze sa glazbom? Pa ima puno veze, kako ne. I jedno i drugo treba napisati. Dobro, i idemo naravno i na našeg gitaristu, da čujemo i od njega. Da li se tebi sviđa ovako djelo od Tatjane naše koja piše i koja ti je bolje, možda djelo Tris Duja ili Ludilo? Biti iskren da nisam pročitao ni jednu od tih knjiga, ne čitam baš knjige, nije za pohvalit se, ali nažalost tako je. Ali prema pričama mislim da mi je Ludilo nekako zanimljivije, bili smo na dosta tih promocija, pa prema ovako tim nekim citatima mislim da mi je Ludilo ovako bolje, nekako primamljivije mom ukusu, ne? Ima nešto u tebi zanosno, ima nešto neobično, nešto kao kemijski spoj.